Uprava za unutarnje tržište, znači bavimo se zaštitom potrošača, upravnim postupcima oko izdavanja minimalno tehničkih uvjeta, bavimo se digitalizacijom društva, e-poslovanje, istovremeno se bavimo drugim aktivnostima vezane oko uređivanja, znači tržišta, od tržišta gdje se nalaze svi trgovci, svi poslovni subjekti koji se bave trgovinom. Isto tako pokrivamo područje usluga, pokrivamo područje prodaje oružja, istovremeno uprava u svojoj domeni rada ima niz različitih podtijela koje se bave usklađivanjem sa direktivama Europske unije, donošenjem propisa, zakona, podzakonskih akata da bi bili usklađeni sa jedinstvenim tržištem Europske unije. Istovremeno, upravo za unutarnje tržište je jedan od nositelja mišljenja prema Europskoj komisiji, gdje sudjelujemo aktivno u radu svih tijela Europske komisije i u Briselu i prema pozivu određenih komisionera iz Europske unije, gdje onda na određenu temu pozicioniramo ono što mi želimo ili gdje želimo biti u određenom periodu koje se planira za u buduće. Istovremeno donosimo različite strateške dokumente kao što su digitalizacija društva, zaštita potrošača, bavimo se znači poboljšanjem poslovne klime, gdje je izuzetan bitan detalj, znači da pokušamo napraviti klimu što pogodniju za poslovne subjekte, da rasteretimo društvo od nepotrebnih procedura, administrativnih postupaka koji im otežavaju poslovanje i koji u pravilu im troše njihovo dragocjeno vrijeme da bi se oni mogli baviti svojim pravim redovitim poslovanjem u svom tekućem poslu. Znači, u našim nastojanjima će isto tako biti da se što više parafiskalnih nameta obuhvati, da se provjeri njihova opravdanost i isto tako da te parafiskalne namete koji su nepotrebni ukinemo kao namet društvu, jer društvo mora biti u funkciji gospodarstva da bi onda to isto gospodarstvo moglo ponijeti društvo u bolje sutra. Jer ako gospodarstvenici moraju nositi ogroman teret i parafiskalnih nameta i nekakvih nepotrebnih procedura, onda itekako neće biti konkurentno. Ono što je zapravo jako bitno da procedure i što je ova vlada pokušala, znači da se digitaliziraju procesi u samim tijelima državne uprave, u ministarstvima. Samom digitalizacijom, znači upravnog postupka, bi povećali učinkovitost, smanjili vrijeme čekanja i kolanja pošte, jer između ostalog postoje projekti kao pilot projekti koji su već završeni za državnu upravu, gdje bi državna uprava komunicirala u elektroničkom obliku. Jedan od načina, znači, da ubrzamo i procese cijelog društva je da digitaliziramo društvo i to je jedna od smjernica u budućnosti, da svakako idemo u tom smjeru. Isto tako, Europska komisija nam daje jasne naputke da je to smjer u kojem se i oni kreću i da će u tom dijelu Europska unija svakako sufinancirati sva nastojanja da se društvo digitalizira u svim oblicima. Jedan od značajnijih faktora ili područja gdje oni to žele postići je svakako industrija, koja nam je trenutno u niskom stupnju čak informatizacije, a kamoli digitalizacije. Tako da su tu nastojanja svake buduće vlade će morati biti enormna da bi se postigli učinci digitalizacije. Ono što nam predstoji u nekom budućem vremenu je svakako donošenje strateških dokumenata za industriju 4.0, za digitalnu ekonomiju putem Nacionalnog vijeća za digitalnu ekonomiju, koje je savjetodavno tijelo vlade, i putem tih tijela se nadam da ćemo iznijeti prave strategije za naše društvo koje će pogurati našu industriju da bude konkurentnija i prepoznata na europskom tržištu. Ministarstvo gospodarstva je to ministarstvo u čijem sklopu postoje ravnateljstvo za robne zalihe temeljem zakona iz 2002. godine, kada je ravnateljstvo ostalo isključivo za strateške robne zalihe, a onaj tržni element je ukinut takvim zakonskim rješenjem.
Još uz zakon postoji bilanca strateških robnih zaliha, znači radi se o planu roba koje robne zalihe moraju nabaviti da bi mogle izvršavati svoju funkciju, odnosno da bi imali maksimalnu spremnost i maksimalne kapacitete puno u smislu artikala i svega ostalog. U toj bilanci ima 102 artikla, 25 prehrambenih i 77 neprehrambenih. Ona je ukupno predviđena da je vrijedna 1.100.000 kuna, popunjena je sada sa 508 milijuna kuna, znači popunjenost je negdje na 46%, što znači da taj trend stalno raste, iz godine u godinu se polako bilanca popunja, jasno je praznica u slučaju potreba koje je. Osnovna zadaća ravnateljstva je da skrbi, odnosno da u slučaju rata neposredne ugroženosti za opstojnost Republike Hrvatske, u slučaju katastrofa, u slučaju elementarnih velikih nepogoda i u slučaju velikih humanitarnih kriza, ministarstvo je to koje je dužno putem svoga ravnateljstva osigurati onaj prvi udar, znači opskrbe stanovništva živežnim namirnicama, materijalno-tehničkim sredstvima za smještaj i za sve ono u skladu što je potrebno po planovima za katastrofe, jasno sa drugim nadležnim tijelima kao što je Ministarstvo unutarnjih poslova, obrane i ostalo. Što se tiče rada u ovoj godini, ministarstvo je u ovoj godini do sada utrošilo za nabavku robnih zaliha, znači za popunjavanje ovih strateških robnih zaliha o kojima sam vam govorio, je utrošilo 80 milijuna i 134 tisuće kuna. Od tih 80 milijuna ono je potrošilo praktično veliki dio za nabavku poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda, to je cirka negdje 76 milijuna i 500 tisuća kuna, a 3,5 milijuna, odnosno 3,600, čini mi se, smo potrošili za neprehrambene proizvode. Od poljoprivrednih prehrambenih proizvoda koje smo ovu godinu nabavili, je količina ukupno nabavljenih proizvoda je 17 tisuća tona. Od tih 17 tisuća tona praktično veliki dio otpada na pšenicu, to je 15 tisuća tona, a financijski je to negdje trećina iznosa. I ovdje je važno za hrvatsku javnost napomenuti da je Hrvatska država danas na količini od 54 tisuće tona zalihe merkantilne pšenice. Znači, obzirom da smo od 2012. na 1.1. imali 13 tisuća tona, znači i ovu godinu smo značajno s 15 tisuća tona povećali to sve, to vam predstavlja 9% ukupnih potreba, odnosno ukupne potrošnje Republike Hrvatske, što znači da bismo za slučaj katastrofe samo u skladištima robnih zaliha imali za 32 dana potrebno za cjelokupno stanovništvo Republike Hrvatske. Kad znamo da u komercijalnim zalihama ima znatno više pšenice, znači da za slučaj, ne daj Bože, katastrofe Hrvatska bi itekako bila u situaciji da bi imala dovoljno hrane. Osim jasno pšenice, nabavili smo ovu godinu i ulja, i mesnih konzervi, riblji konzervi, junećeg mesa, šećera, suhih dnevnih obroka, nabavili smo sira i još neke sitne artikle. Od neprehrambenih proizvoda nabavili smo ovu godinu, gro nabave išlo na sterilne setove prve pomoći i na brodice za riječne brodice za spašavanje, njih 10 komada. S time da smo prošlu godinu nabavili 20 komada u kojih može stati po 15-20 ljudi. Tako da smo dosta opskrbili lokalnu samoupravu i javne vatrogasne postrojbe sa tim brodicama koje su dobre za slučaj katastrofa i poplava. Od onoga što je još bitno spomenuti oko ravnateljstva, to je da ravnateljstvo u svom vlasništvu ima 43 višenamjenske cisterne za prijevoz pitke vode. One su odlukom Vlade Republike Hrvatske strateški raspoređeni po Republici Hrvatskoj u javno vatrogasnim postrojbama ili jedinicama lokalne samouprave ili dobrovoljnim vatrogasnim društvima. One se koriste u mirnodopskim uvjetima za potrebe tih lokalnih zajednica za slučaj katastrofe ili poplave ili nečega kao što je bilo u Gunji. One se onda povlače iz tih područja i šalju se tamo gdje treba. U tijeku sadašnje sezone suše mi kontinuirano imamo zahtjeve da lokalnoj samoupravi pomognemo u tom smislu, tako da ovu godinu smo imali 6 dislokacija, privremenih dislokacija u području Dalmacije
to će se, 39. će se te cisterne opet vraćati u dijelove gdje su bili prihvaćeni. Energetika je uvijek bila vrlo zanimljiva djelatnost hrvatske ekonomije. Međutim, stanje koje smo zatekli je bilo dosta zapušteno. Rezultat proteklih nekoliko godina rada je otprilike 700 žalbi, 170 upravnih sporova, 4 parnična postupka i 3 arbitraže. Vjerojatno je najzanimljiva arbitraža koju ministarstvo vodi ispred Republike Hrvatske, arbitraža sa MOL-om vezana za upravljanje hrvatskom naftnom kompanijom INA. Ministarstvo je napravilo ogroman napor i omogućilo dostavu našem pravnom timu koji vodi arbitražu u naše ime, dostavu svih podataka koje su im potrebni, tako da krajem ove godine očekujemo povoljan ishod te arbitraže i konačan dogovor sa našim strateškim partnerom oko načina upravljanja tom vrlo bitnom kompanijom. Druga stvar koja je zatekla mnoge naše građane, korisnike toplinarskog sustava, su razdjelnici. Radi se o sustavu individualiziranog mjerenja potrošnje energije i koji je odrađen na dosta loš način, tako da je ministarstvo prije nekoliko mjeseci zatražilo analizu tog sustava od Energetskog instituta Hrvoje Požara i zaključak je bio da se sustav može unaprijediti tako da služi građanima. Pokrenuta izrada pravilnika, a također i kad za to se steknu uvjeti i zakona o toplinarstvu, odnosno zakona o tržištu toplinske energije, koje bi onda omogućilo da se uklone nedostaci u sustavu i da dođemo do pravične raspodjele troškova u toplinskom sustavu. Od početka rada ministarstva naša uputa trgovačkim društvima u vlasništvu država je da odgovornost za donošenje investicije u infrastrukturi mora biti na upravama tih društava. Tako smo od uprave Hrvatske elektroprivrede zatražili ekonomsku analizu investicije u termoelektranu Plomin C i u termoelektranu Osijek. I analiza takvih investicija nije pokazala da su to u sadašnjim uvjetima isplativa ulaganja. I do tih investicija nije došlo. Međutim, zanimljiva investicija koja će se vjerojatno dogoditi do kraja 2018. godine je plutajući terminal za prihvat ukapljenog prirodnog plina. Plutajući terminal je nova tehnologija koja je razvijena u posljednjih nekoliko godina i koja ima izuzetne prednosti u odnosu na takozvani kopneni terminal, koji zadržavamo mogućnost da se također napravi u nekoj narednoj fazi. Taj terminal ne otvara samo energetske nove dobavne pravce plina, međutim daje i poticaj hrvatskoj znanosti, hrvatskoj privredi i također osim energetike obuhvaća i nove tehnologije u području pomorskog prijevoza, kopnenog prijevoza i takozvane primjene u small scale LNG aplikacijama. U plinu također razvijamo i novi dobavni pravac, to je Jonsko-Jadranski plinovod koji omogućava diverzifikaciju dobavnih pravaca sa takozvanog južnog koridora. Plinovod prolazi kroz Albaniju, Crnu Goru, Bosnu i Hercegovinu i Hrvatsku. I njegova gradnja se očekuje već za 2018. godine nadalje, međutim prvi plin bi potekao nešto kasnije. Što se tiče obnovljivih izvora energije, pravilnik o korištenju obnovljivih izvora energije je trenutno u javnoj raspravi. Njegovo usvajanje očekujemo na jesen. A novi paket zakona koji bi trebao krenuti u sljedećoj godini vezan je sa novom strategijom energetskog razvitka kojeg počinjemo izrađivati već u rujnu. Strategija će imati 3 koraka. Prvi korak je takozvana zelena knjiga u kojem analiziramo trenutno stanje, projekcije gospodarstva, projekcije razvoja energetike. Zatim slijedi bijela knjiga
u kojem ćemo definirati u kom smjeru će krenuti energetski razvoj i na kraju se treba generirati jedan relativno mali dokument kojeg usvaja Hrvatski sabor, a to je baš strategija energetskog razvitka i pripadajući program provedbe. Još jedna stvar koja je vezana uz istraživanje ugljikovodika. U lipnju ove godine Hrvatska vlada potpisala je ugovore sa jednom renomiranom kanadskom tvrtkom i sa domaćom naftnom tvrtkom za 4 istražna područja u Slavoniji i za jedno istražno područje sa hrvatskom tvrtkom. Trebalo je dosta truda uložiti da se zatečeni ugovori raščiste na način da se dobije uravnotežen dokument koji reflektira i hrvatske nacionalne interese, a također interese stranih i domaćih investitora. Stoga u sljedećih 5 godina očekujemo značajno ulaganje u istraživanje koja su do sad bila zaustavljena, tako da naši naftni inženjeri će imati dosta posla. Sama uprava podijeljena znači u 2 sektora. Prvi sektor tržišnih inspektora, odnosno tržišne inspekcije sa sigurnosti proizvoda i zaštite ekonomskih interesa potrošača. Drugi sektor je znači tiče se tehničkih inspekcija i tu spadaju znači rudarska, elektroenergetska i inspekcija opreme pod tlakom. Sama uprava za inspekcijske poslove pri Ministarstvu gospodarstva je dakle prisutna tek od 1.1.2014. nakon što je rasformiran nekadašnji jedinstveni državni inspektorat Republike Hrvatske, tako da uprava sama znači funkcionira ovdje praktično dvije i pol, nešto više godine. Glavna promjena u Zakonu o inspekcijama u gospodarstvu je ta da inspektor ne kažnjava svakim svojim nastupom, svaki put kad posjeti gospodarski subjekt, nego on utvrdi koji su to prekršaji koji su se pojavili. Naravno, govorimo o malim prekršajima, tako zvani maligni. Za one najteže prekršaje, naravno da kazna sama po sebi, naravno ide odmah. Dakle, inspektor dolazi, utvrđuje da je zatečeno stanje jeste onako kako ga prekršaj kazuje, ali ne ide za kažnjavanje, nego daje gospodarskom subjektu da ga ispravi bilo na licu mjesta, bilo mu daje dodatni rok i onda drugi puta kada dolazi ide u izvršenje svog rješenja. Ukoliko utvrdi da je otklonjeno, na primjer, pisani prigovor, nije odgovoreno potrošaču na pisani prigovor, znači nećemo odmah kažnjavati. Idemo mu reći daj odgovori, doćemo utvrditi odgovorio je, nema kažnjavanja, nema knjige žalbe, cijena nije bila dobro označena. Znači to su sve određene situacije gdje gospodarski subjekt u stvari strahuje od inspektora, više neće strahovati. Drugi loši dio ove priče koji pričam je znači da se radi samo o inspekcijama u gospodarstvu, znači pri našem ministarstvu. I puno veći problem koji iz tog svega proizlazi, a iz one ranije priče da se nadovežem, znači na rasformiravanje jedinstvenog inspektorata, znači problemi s kakvima se susreću naši građani, naši potrošači, gospodarski subjekti, znači koje apsolutno želimo da budu u fokusu ne samo ovog ministarstva, nego ove vlade, a jednostavno nema alternative svih budućih vlada. Problem znači osnovni je da sukob nadležnosti, odnosno nenadležnosti. U Hrvatskoj smo pobrojali 51 inspekcija čak postoji. Pri rasformiravanju jedinstvenog državnog inspektorata 2013. godine nimalo se nije vodilo računa o ovim problemima koji će nastati i sada već možemo nakon 2,5 godine postojećeg stanja reći da projekt jednostavno nije uspio. Kako će neka buduća vlada odnositi se prema ovom pitanju, mislim da je rješenje opet ujediniti u jedan inspektorat, znači sva postojeća tijela, jer našim znači udrugama potrošača s kojima imamo izuzetno dobru komunikaciju koje nam jako puno pomažu u tom radu, čak ni njima u pojedinim situacijama nije jasno koja je uopće inspekcija zadužena. Je li to sanitarna koja je pri Ministarstvu zdravlja, je li to veterinarska, je li to tržišna? Iako činjenica da se građani potrošači najviše u stvari obraćaju gospodarskoj inspekciji, kažu vi ste tržišna. Da, međutim puno toga u stvari nije pri tržišnoj. Velik dio Zakona o trgovine je iščupan, da tako se izrazim, iz naše uprave, dodijeljen carini. Znači,
To je jedan glavni problem koji se nastaje, znači sukob nadležnosti i nenadležnosti po pitanju inspekcijskog nadzora i ovaj važniji koji smo mi unutar kuće riješili, znači da više gospodarski subjekt nije taj kojeg idemo mu izvući zadnju kunu, idemo ga kazniti, nego da gospodarskog subjekta stavljamo u fokus našeg zanimanja, a svi živimo naravno upravo od gospodarskih subjekata i mi svi moramo biti taj suport njima.